Tihomir Bradvica ponovo je u centru pažnje, ovog puta zbog sumnje da je izvršio krivično djelo oduzimanje tuđe pokretnine. Upozorava na kriminalna dijela, o njima javno govori i piše. Bio je na meti neistomišljenika, trnu u oku aktualnim vlastodršcima. Toliko o Tihomiru Bradvici većina zna. No od jučer, osumnjičen je za krađu službene dokumentacije iz javnog poduzeća Parkovi. I to nakon što je prvo pismeno, a zatim i osobno zatražio dokumentaciju iz natječajne procedure za direktora ovog poduzeća. I u ruke, kaže, dobio tražene kopije. Ja sam otišao, znači, u Parkove. Tražio je u jednoj drugoj prostoriji kod direktora, čak ušao da mi da tu dokumentaciju. Uredno je kopirao i dao mi kopiju dokumenta. Doviđenja, hvala lijepa, doviđenja, izašao sam. Pravo na uvid u dokumentaciju ima jer je i sam bio kandidat za direktora. Preuzeo ih je tvrdi Bradvica od tajnika poduzeća Srećka Mandića. U županijskom MUP-u kažu drugačije, ali ne pred kamerom. Glasnogovornik Damir Čutura odbio je dati izjavu. Tek nas je upozorio da snimanje u krugu zgrade ministarstva nije dozvoljeno i uputio na službenu stranicu. Prema navodima iz prijave, 30-godišnji djelatnik javnog poduzeća Parkovi DOO je TB predao na uvid službenu dokumentaciju. Istu je kopirao, te je TB rekao da mu istu ne može predati bez odobrenja nadzornog odbora, nakon čega je ušao u ured da se telefonski konzultira s članovima nadzornog odbora, što je TB, 52-godišnjak, iskoristio te se udaljio sa službenim dokumentima bez odobrenja službene osobe javnog poduzeća Parkovi DOO. Bradvica je pozvan u policijsku upravu Ljubuški, gdje je noćas proveo 6 sati na saslušanju. Cijeli slučaj smatra insceniranim jer se bori protiv organiziranog kriminala. Čist je kriminal u vrhu MUP-a i oko čovjeka koji je šef načelnik kriminaliteta MUP-a ŽZH Miroslav Galić, onda bi trebali reagirati po tom pitanju. Trebaju reagirati sve druge institucije. Protiv tužitelja županijskog tužiteljstva Borisa Čuljka podnijeće kaznenu prijavu.